predsjednika Medveda da vodi pregovore. Evo, šta vi kažete na ovu situaciju da evo danas je zadnji dan Kinderu, nije da se nije znalo da će se danas upravo biti zadnji dan, da nije postignut dogovor do sada. Je li ovo neozbiljno od strane obaju predsjednika ili... Imamo jednog predsjednika, onog Republike, koji je više puta pozvao onog drugog predsjednika Vlade da sjednu i o ovome razgovaraju. Imamo ovog drugog predsjednika Vlade koji se ponaša kao uvrijeđeno derište i traži nekakvu ispriku. Dobro, ajmo reći njemu. Ispričaj se za Gabrijelu Žalac, ispričaj se za Lovru Kuščevića, ispričaj se za Tolušića, ispričaj se što si Miru Bulju rekao da je panj, ispričaj se što si prozivao i vrijeđao moju suprugu, ajmo nabrajati tako dalje. Znači, kad on vrijeđa, kad njegovi kradu, nikom ništa, to smije, to može. A kad njemu kažeš u masni brk, da citiram jednog poznatog hrvatskog govornika, e onda plač i suze. Ne ide tako. Imaš svoj posao i radi ga. Ako ga nisi u stanju raditi, makni se. U jednom trenutku mogli smo govoriti o inačenju obojice. Legitimno. Ali onda je jedan od njih dvojice, predsjednik Republike, uputio prijedlog da se nađu i riješe neke stvari. Radilo se tada konkretno o smjernicama za sigurnosnu politiku Republike Hrvatske u 2023. godini. Plenković nije htio razgovarati o tome. Ovo je problem sigurnosne politike. Nakon toga je poziv došao formalno još jednom, a neformalno je bilo više. I ovaj ne želi razgovarati. Forsira svađu. I sad ću reći, ne sasvim slučajno forsira svađu u trenutku, u tjednu, kad mu izađe ovakva afera van. On je spreman urušiti sigurnosni aparat Republike Hrvatske u vrijeme rata, u vrijeme krize u Bosni i Hercegovini, da mi ne bi pričali o plinu. Neće ići. Neće ići.